Čekaj. U 20 godina demokracije, prvi puta nakon 9 stoljeća, otvorene su gnjojne rane naše povijesti. Ovo nije povijesno predavanje i ne mislim biti patetičan. Međutim, Hrvati prvo nikada nisu imali državu, nisu je poštovali, nego su je mrzili i imali su pravo. Iz toga je proisteklo nepoštivanje zakona, krađa, podmićivanje, plemenska ovisnost, šverc. To je jedna privredna grana, recimo, u mome kraju i u mojoj obitelji. Bila. Iz toga je proistekao strah protiv svake vlasti i mržnja protiv svake vlasti. I to je duboko u nama. Nadalje bili smo nazadni, nadalje bili smo neznalice, nadalje radili smo poslove koji su bili teški, koji su bili neugodni i koji su bili slabo plaćeni, pa mrzimo i rad. Ne vjerujemo u školu jer u nju nikad nismo išli. I onda smo se čudom svoga domoljublja, Božjom pomoći i mačem, nakon tih 9 stoljeća oslobodili i našli smo se u svojoj državi. Molim vas, nemojte plakati, nego pjevajte. Jer nam ta država omogućuje prvo i prvo da svi i odlično živimo. Ko zna, šta ste uopće čuli sve ovo vrijeme? Nije važno, nije važno, nije važno. Ajmo dalje. Da kroz edukaciju, kroz domoljublje, kroz određene oblike morala, da ne spominjem crkvu, se svaki dan može napredovati i možemo doseći evropsku civilizacijsku razinu koja također nije savršena, ali